Pozdravljam te vas, poštovani slušatelji, osobito vas starije i bolesne, onda vas, djeco, a onda vas u srednjim godinama. Sve vas koji ste možda bolesni, očekujete od ove emisije da će vam dati bar nekakav podatak, ako ne i cijeli lijek, da ozdravite. A ozdravit ćete uvijek ako vjerujete u zdravlje. Pokušajte od danas pa samo do nedjelje svaki dan, kad god se sjetite, govoriti: bit će dobro. Ja vjerujem, bit će dobro sa mojim zdravljem. Bit će dobro. Vi ćete vidjeti koliko će se vaše zdravlje pokrenuti. Pokušajte samo nekako govoriti o tome kako nemate dobrog zdravlja, kako vas sve boli, kako je to vjerojatno, tko zna, rak, to je smrtonosna bolest, kako nećete vi moći ozdraviti, tu nema lijeka. Garantiram vam, vi ćete brzo u par mjeseci otići sa ovoga svijeta, a da liječnici neće ništa u vama otkriti zbog čega ste otišli. Jer proveda doktor Lipton upravo o tome kako jedan čovjek imao rak grla, kako je gotovo prizdravio, ali onda mu nešto bilo zlo, sve više mu zlo, i da svi su vjerovali da je to rak grla. I kad svi su vjerovali, vjerovao je on u to da je to rak zaista, vjerovali njegovi oko njega, svi govorili o tome, vjerovali i liječnici. I on je, kaže, ubrzo nakon nekoliko dana ili nekoliko tjedana umro. Poslije smrti, kad su išli ispitivati njega, naput su otkrili da opće nije bilo raka, da je bilo tako minimalno na njegovu grlu da opće nije mogao toga umrijeti. On je umro zato, kaže, što je vjerovao u zlo i bolest. I što je o bolesti govorio, što govori, što ti se događa. Jer tvoji geni i tvoj genom upija ono što ljudi oko tebe pripovjedaju. I zato Lipton razlikuje, postoji placebo efekta. Placebo znači ti vjeruješ u dobro i zato ti se događa dobro. I on pripovjeda kako ne prestanu u Americi, imaju takve eksperimente, ali opet neće liječiti da povjeruju, dakle, u tu snagu duha, u placebu. Kako dadnu lijekove dobre za neku bolest, dakle, isti su pacijenti, iste bolesti. Lijevo i desno, onim desnima daju lijekove prave. Ovim lijevima ne daju prave, nego daju neke tablete koje su od šećera, ali nisu rekli da to nisu tablete. Rekli su da su to iste tablete kao onima kod onih desno. I kaže, gotovo isti broj onih desno, onih lijevo je ozdravilo. Ali s tom razlikom što su oni s desna imali i nus pojave. A ovi lijevi sa placebo tabletama ništa, samo zdravlje. Zlo je što još uvijek, dakle, ne razmišljamo pozitivno, što još uvijek nismo svjesni koja je snaga duha. Podsjetimo se samo kako smo prošli puta govorili o tome šta to znači samo kad čovjek uzme Božju riječ. Od četiri, dakle, sjemena, rekli smo, pripovjeda Isus, četiri čovjeka su na propovjedi, recimo tako, u crkvi. Kod jednoga nije ni čuo zapravo. Sve što je čuo odmah je otišlo. Kod drugoga je bilo to da je oduševljen propovjedi, ali kad je otišao kući već se zaboravio. Kod trećega da je on pamtio, ali kad je došao kući, brige, tjeskobe, posao, ovo, ono, su ugušili tu riječ u njemu. Četvrti je tek o tome počeo kod kuće razmišljati jednom, dva, tri puta, onda proveo u praksu i, kaže, doživio stostruko. Stostruko. I sjetimo se zato da nije obraćenje neke župe i obnova neke župe u tome da svi moraju prihvatiti neke riječi u misijama ili propovjedi. Ali ako jedan prihvati do kraja, stostruko, to znači on toliko snagu ima koliko bi imali stotinu ljudi da prime istu tu riječ. Time je, dakle, stotinu ljudi u župi zapravo obraćeno, jer će snaga koja je u njemu, po toj riječi koju je povjerovao, ući u te ljude, u cijeloj župi, njih će 100, 200 od njega biti novi ljudi.
Pa podsjetite se samo, Sveti Franjo bio samo jedan. Znate koliko milijuna je do sad bilo Franjevaca? Od jednog Franje. On je prihvatio Isusovu riječ do kraja. I ona ga je promijenila. I ona do dana današnjega mijenja sve Franjevce. Ali jednako tako svih drugih. Svaki sveta zapravo za sobom vuče neizmjerno mnogo. I ako si ti samo malo sveti, ako vjeruješ u dobro, ako vjeruješ u ljubav, vjeruješ u ono što Isus kaže, susretneš dakle riječ Isusa Krista kada on govori o tome, moli i dobit ćeš. Susretneš tu riječ i onda moliš. Vidjet ćeš čuda. Tada se zapravo događa to da se susretne Božja i tvoja snaga. Ti postaješ genijalan čovjek. A samo kad bi oni koji idu svaki dan u crkvu, samo kad bi htjeli malo ići dalje i ne ostati samo na onom vanjskom izražavanju vjere, vanjsko primanje samopričasti, vanjski govor Oče naša i tako dalje, vanjski govor ispovijedam se, kad bi samo malo ušli u duh tih riječi, vidjeli biste čudesa. I zašto to ne činimo?